Nastavak obnove zgrade Muzeja Brodskog Posavlja, razvoj mreže knjižnica i provedba projekta Bibliobusa, ulaganja u povijesnu i kulturnu baštinu samo su neke od tema razgovora ministrice Obuljen Koržinek s predstavnicima ustanova u kulturi danas u Slavonskom Brodu. Prioritet vlade istaknula je ministrica, bolja je komunikacija sa županijama pa i na važnim projektima u kulturi, kao što je upravo stalni postav Muzeja Brodskog Posavlja. To je najveći pojedinačno financirani projekt u ovoj županiji. U ovoj godini ministarstvo osiguralo 1,5 milijuna za ovu četvrtu fazu i razgovarali smo o tome kako ubrzati radove, kako bi grad Slavonski Brod i cijela županija što prije dobila stalni postav. Radovi doista traju predugo, projekt se predugo odvija i nadam se da ćemo nekim zajedničkim naporima uz veliki angažman ravnatelja Špicera zapravo to realizirati. Moram napomenuti da je ministarstvo zajedno sa Ministarstvom regionalnog razvoja i Brodsko-posavskom županijom preko 7,5 milijuna kuna uložilo do sada u Muzej Brodskog Posavlja. Drago mi je što je ministrica zaista dala tu punu podršku. Razgovarali smo o tome što je do sada napravljeno i što će se raditi u sljedećim fazama. A to su, kaže ravnatelj Špicer, obnova sjevernog dijela zgrade magistrata, uređenje interijera uz idejno rješenje stalnoga postava, ali i zaštitni radovi na najstarijem dijelu objekta uz vatrogasni dom i spoj s novom zgradom muzeja. Bilo je riječi o projektu mreže knjižnica po općinama. Nažalost, ova županija ima relativno slabu pokrivenost i dogovorili smo se da ćemo u najavljeni projekt provedbe nacionalne strategije poticanja čitanja koji će biti financiran iz Europskog socijalnog fonda koji će Ministarstvo kulture raspisati do ovog ljeta zajednički, znači sa županom, njegovim suradnicima i knjižnicom u Slavonskom Brodu vidjeti što možemo napraviti kako bismo uložili dodatna sredstva bilo u sadašnju mrežu knjižnica, ali i u bibliobusnu službu. I bibliobus bi u biti bilo idealno rješenje, a koje će se najvjerojatnije zahvaljujući Ministarstvu kulture u stvari na neki način inicirati kao rješenje. Slavonski Brod ima velike i već prepoznatljive potencijale za razvoj kazališne i glazbene umjetnosti, za koje vlada veliki interes građana, pa se postavlja pitanje osnivanja stalnog profesionalnog kazališnog ansambla. U svakom slučaju mi kroz našu mrežu gostovanja i kroz planirano jačanje ulaganja želimo osigurati da što više građana Hrvatske ima pristup takvim sadržajima, a o tome hoće li se razmišljati o profesionalnom kazalištu treba vidjeti u prvom redu među kulturnim djelatnicima i onima koji su odgovorni za grad u Slavonskom Brodu. Doista zahvaljujem ministrici na dosadašnjoj potpori. Grad Slavonski Brod i Brodsko-posavska županija uvijek su bili sjecište putova, križanje raznih kultura i imamo jako puno i kulturnih i drugih i objekata i ustanova i doista nam je potrebna pomoć na ovakve razine našeg ministarstva, a naravno neupitno imamo i potporu i pomoć. A na raspolaganju su nam, kako je istaknuto, i EU fondovi kao odlična mogućnost za financiranje projekata u kulturi koje Europska unija kontinuirano potiče.